Dragi prijatelji, poštovani gosti, dobra vam večer i dobrodošli na prvu smotru izvornog folklora Hercegovačko-neretvanske županije. Dobrodošli i ugodno se osjećajte u ruinama vile Rustike, koju danas zovemo Mogorjelo. Nadam se da će ova večer u ovome ambijentu sa starim nošnjama, pjesmama, plesovima i običajima svima biti ugodna i neka to bude povratak u budućnost. Sada pozivam gospodina Ivana Brajkovića, do predsjednika općinskog vijeća Čapljine, da vas pozdravi i otvori smotru. Poštovani sudionici, cijenjeni gosti ove kulturne manifestacije Lijera Diple nadigrala, koju smo po prvi puta ove godine organizirali i to u sklopu već tradicionalne manifestacije Lipanjske zore Hrvatske Hercegovine, sve vas lijepo pozdravljam i izražavam toplu dobrodošlicu i ugodan boravak u našoj Čapljini. Današnje vaše predstavljanje čapljinskoj publici doživljavamo kao odraz vaše ljubavi našoj hrvatskoj pučkoj tradiciji. Sretan sam i ujedno ponosan što ovoliko broj mladih nastavljaju tu tradiciju, jer je to garancija naše budućnosti. Mnogima je ovo večeras možda samo igra, ali vas uvjeravam da je ovo daleko više od toga. Ovo je naša povijest, ovo je naša kultura, ovo je naše nasljeđe i zbog svega toga, i zbog nas samih, ovo mora trajati. Današnji dan je dan zahvalnosti i poštovanja prema onima koji su nesebično darovali živote na hodu prema našoj slobodi. Pa iz toga počastimo i pokažimo kako cijenimo bogatstvo hrvatskih narodnih nam običaja. Budući mi je pripala čast, a meni i ugodna dužnost otvoriti ovu manifestaciju, dopustite mi da to i učinim. Dakle, proglašavam ovu smotru folklora Hrvatski kulturno-umjetnički društava Hercegovačko-neretvanske županije otvoreno. Hvala. Godine 1974. dakle prije tri desetljeća, ovdje u Mogorjelu su članovi društva seljačke sloge iz Trebišeta prezentirali svoje pjesme i plesove pred Kongresom Saveza udruženja folklorista Jugoslavije. Član tadašnje kongresa je bila i etnomuzikolog magister gospođa Dunja Richtman-Šotrić. Gospođa Dunja je večeras ovdje s nama da procijeni čuvamo li svoju tradiciju. Hvala joj i pozdravimo je pljeskom.